Evo, obzirom da je od neugodnih novinarskih pitanja pobjegao gradonačelnik Karlovca, gospodin Mandić, odgovore na neugodna pitanja pokušat ćemo dobiti od pročelnice za gradnju i zaštitu okoliša, Hranilović Trubić. Pa da vidimo da li je gospođa Hranilović Trubić također negdje u bijegu, izgubljena, nema ili tko zna šta treće, ili će možda biti voljna odgovarati na naše, na moja novinarska pitanja. Evo da vidimo. Dobar dan ponovno. Da li je pročelnica Hranilović Trubić ovdje? Dajte, budite mi pozivni. Doma je Margitić novinar. Da, znamo ste bili. Je. Jel vi to mene snimate? Snimam. Nažalost, na javnom ste mjestu, javni službenik. Vezano za aglomeraciju Karlovac Duga Resetra. Vidjet ćemo. Hvala vam.